umjetnici, donatori, svi vi koji ste se odazvali našem pozivu. Pitate se, nakon 35 godina prakse, što je mene odvelo prema palijativi, prema medicinskoj etici i prema komunikacijskim vještinama. Prije godinu dana pozvala me je Vesna Matovac, Lijana Vukota i kolegica i prijateljica Marijana Braš da promoviram knjigu Emocije i karcinom. I baš ne idem ja nespreman na te promocije i tu noć počnem ja čitati knjigu Emocije i karcinom. Žene koje su oboljele od karcinoma dojke. Svi mi, ako se malo pogledamo iznutra, imamo nekoga koji je u obitelji prebolio karcinom, neko tko je umro od karcinoma, imamo nekog koji je ostario, umro u intenzivnoj njezi, imamo neka neugodna iskustva u susretu sa liječnicima. Meni je otac prije 32 godine umro od karcinoma pankreasa. Kolega koji mi je saopćio dijagnozu, zaustavio me je na bolničkom hodniku i rekao, izvolite kolega, vi ste došli pitati za vašeg oca. Ja sam rekao da. On je rekao, vaš otac ima karcinom, pun je metastaza, mi smo ga otvorili i zatvorili i vi ga možete odvesti doma. Bilo je to prije 32 godine kad je dijagnoza karcinoma za sve nas medicinare bila maltene smrtonosna. Danas oboljeti od karcinoma, od raka, znači imati kroničnu bolest. Kao što su, evo tu je naš kolega profesor Metelko, baš kao što je dijabetes, kao što je hipertenzija, kao što je cijeli niz drugih bolesti, zbog toga što je pokret preživljavanja enormno velik. A mi smo te ljude na neki način opisivali. Palijativna skrb, o kojoj se večeras govorilo, a još uvijek vidim da upotrebljavamo i neki naziv, kad kažemo hospicij, onda kolegice i kolege vi mislite na umiralište, mislite na ustanovu gdje se dolazi umreti. Palijativna medicina je nešto sasvim drugo. To znači dostojanstveno se boriti za život do kraja. Da čovjek u 21. stoljeću ne pati od boli. Još uvijek u Hrvatskoj mi prednjačimo po tome što se bojimo ordinirati opijate. Opiofobija nas je obuzimala prije 30 godina kad nismo znali kako liječiti bol. Danas tomu nije tako. Prema tome, uopće ovaj izraz hospicij, ja vas molim da zaboravite. Hospicij nije palijativna medicina i mi se u Hrvatskoj ne borimo za hospicij. Mi se borimo za dostojanstveni kraj bilo koga tko je obolio od neizlječivih bolesti i uvijek, kao što je rekla Marijana, nešto se može učiniti. Mi možemo svakom pružiti dostojanstvenu smrt. Mi smo rođeni i živimo u jednoj kršćanskoj kulturi, katoličkoj kulturi. Mirando je došao večeras sa diskusije o eutanaziji. Eutanazija u našim uvjetima ne dolazi. To ne može proći, ma kako netko zagovarao filozofsku koncepciju, sve dotle dok ne budemo imali palijativnu medicinu. I ja sam se priključio ovom pokretu kao što smo se i svi mi priključili.
jer moramo učiniti civilizacijski iskorak. Zašto smo ovaj centar vezali za medicinski fakultet? Zbog toga što u 21. stoljeću moramo odgajati liječnike da znaju kako komunicirati sa neizlječivim bolesnicima, kako komunicirati sa njihovim obiteljima i kako pomoći do kraja života da ne umiremo tehnološki u intenzivnim njegama, nego da pružimo pomoć, dostojanstvenu smrt da doživi svatko, da se može oprostiti od svoje obitelji, kao što dolikuje i civilizaciji i kulturi u kojoj živimo. Zašto medicinski fakultet? Zbog toga što je Zagrebački medicinski fakultet najuglednija, najstarija ustanova koja odgaja najveći broj liječnika i svima nama je ona alma mater. Svi su odavde potakli i moramo u ovom stoljeću odgajati generaciju studenata na drugi način. Zašto komunikacijske vještine? Zašto ComSkill? Zbog toga da se naučimo suočiti sa umirućim, da se naučimo suočiti sa neizlječivim i da znamo da se do kraja života može uvijek nešto učiniti. Sve je počelo prije godinu dana kada smo dekan medicinskog fakulteta Davor Miličić i ja bili na toj promociji, a od tada su se stvari munjevito događale. 21.9. fakultetsko vijeće, dekanski kolegij donio je odluku o osnivanju centra. Zašto smo vezali medicinsku etiku uz palijativnu medicinu? Zbog toga što u kliničkoj medicini postoje neki uzusi, postoje neki zakoni, postoji nešto što se ne može učiti dok ne poznajete dobro kliniku. Da bismo omogućili čovjeku dostojanstveni život do kraja, da bismo pomogli obiteljima, medicinski fakultet je odlučio napraviti ovakav centar kao prvi korak ka stvaranju ustanova za palijativnu medicinu. Ovo će biti ishodište, edukacijski centar, a u cijeloj Hrvatskoj odvijat će se stvaranje ustanova po onom modelu koncentričnih krugova. Mi imamo primjere dobre prakse i u Bjelovaru, i u Koprivnici, i u Gospiću, i u mnogim drugim gradovima. Imamo toga i u Zagrebu. I ono da bismo svi shvatili, u Hrvatskoj, tu je negdje i Lang, to je njegov izraz, nema suvišnih ljudi. Mi smo se počeli dijeliti po strankama, po boji kose, po težini i tako dalje. Kad se govori o palijativnoj medicini, mislim da moramo biti svi jedinstveni. Marijana je rekla da postoji preventivna, kurativna i palijativna medicina. Živimo sve duže. Ukoliko mi ne budemo skrbili, borili se za dostojanstvenu smrt do kraja života naših očeva i majki, to ćemo doživjeti da se i naša djeca neće skrbiti za nas. I čini mi se da ovo što je pokrenuo medicinski fakultet i čemu ste se svi večeras odazvali, na čemu vam hvala, je civilizacijski iskorak u nešto o čemu svi razmišljamo, ali se bojimo suočiti naše emocije sa krajem života. Za dostojanstven život do kraja. Da bi čovjeku bio lijek, ja vam se zahvaljujem na dolasku, na donacijama i na svemu onome što ćemo učiniti i sutra na znanstvenom simpoziju. Vi ste čuli naše goste večeras, i Alekseja iz Moskve i profesora Alana iz Ciriha. Hrvatski model akademske medicine, palijative na medicinskom fakultetu u Europi je prepoznat kao dobra praksa, kao nešto čemu će slijediti Europa i zato hvala lijepa i profesoru Alanu i svima koji su nam omogućili da sljedeće godine u Briselu prikažemo što je to pozitivno što radimo u Hrvatskoj. Hvala vam lijepo. Hvala i docentu Đorđeviću. Nemojte mi bježati, morate ostati s nama još tu malo.
Sonja, hoćemo himnu prvo ili ćemo još objasniti? Da objasnimo da snimke koje vidite, vjerujem da ih vidite, cijelo vrijeme se vrte snimke prostora na Šalati. I sve te snimke je napravio Franjo Kronajzer, kojem zahvaljujemo i molimo da se ustane, da ga pozdravimo i zahvalimo mu što je uložio toliko truda i ljubavi i u ovu večer i u te snimke. Prostor na Šalati. Objašnjenje. Prostor na Šalati je jedan veliki edukacijski centar u kome će biti dio za palijativnu medicinu, medicinsku etiku i komunikacijske vještine gdje će studenti medicine, poslijediplomci, volonteri, svi koji su zainteresirani učiti kako komunicirati sa osobama koje boluju od neizlječivih bolesti, kako saopćiti najteže stvari, loše vijesti i kako organizirati obiteljske sastanke. I vašom donacijom nadam se da ćemo ovaj centar otvoriti u što skorije vrijeme, a po najavama i željama da se prođe ovakva edukacija čini se da će raditi danonoćno.